što čovjek treba da bude svjestan kroz podnošenje žrtve Bogu jeste da ni krv niti meso neće doći do Boga, ali će doći iskreno učinjena naša dobra djela. Našta hvalu, naša bogobojaznost, naša spremnost da činimo dobro ljudima jeste ono što Bog dragi prima. I upravo Bog prima od bogobojaznih. U to ime evo se i posebno zahvaljujemo našim prijateljima iz Turske koji su spremni i svoja materijalna dobra su izdvojili, ali naravno i svoje vrijeme došli su ovdje da nažalost Bajrama počeli sa nama, da bi i kurbansko meso došlo do onih kojima je potrebno. To ime u ime našeg naroda, jeli i oni koji će ako mogu biti korisnici ove pomoći i ovog bratstva iznad svega i ove bogobojaznosti se najsrdačnije zahvaljujem. Uz dobu gospodaru svih svjetova da nas sve skupo učini od bogobojaznosti, od onih koji umiju dijeliti sa drugima one blagodati koje nam je gospodar svih svjetova podario. Ako Ibrahim alejhis selam bio spreman žrtvovati svoga sina, onda i mi zasigurno trebamo žrtvovati svoj ego da bi nam svima skupa bilo bolje. U to ime Bajram Šerif Mubarek osim svim vjernicama, svim ljudima na Bogu. Profesör Doktor Fatma Erçinmaz, Kızılay'da Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi. Bugün bugün burada biz Türkiye'den kurban yeterliklerine buradaki kardeşlerimize ulaştırmak üzere geldik. Özellikle kardeşlerimiz diyoruz çünkü böyle bir komşudan öte biz kendimize çok yakın görüyoruz Bosna Hersek'i. Danas smo mi znači ovdje došli sa ciljem kako bi našo vraći muslimanima širom Bosne i Hercegovine podijeli kurbane koji su poslali njihova vraća iz Turske. Kurbanın özelliği zaten paylaşmak. Biliyorsunuz zaten geleneksel olarak. Kurban yeste de se kurban diye. Znači to jedna tradicija da se kurban diye. Burada Türkiye'deki bağışçılarımızın burada kendi kardeşleriyle paylaşmak istedikleri kurbanı dağıtmak üzere. Mi smo kao što sam vam rekla danas ovdje u ime delegacije. Došli smo do ime donatora koji su donirali jeli, novac za kurban da podijelimo sa našom braćom. Toplam 200 büyükbaş hayvan, 1400 hisse kesilmiş olacak ve yaklaşık 10 bin aileye ulaştırılmış olacak. Danas podijelimo najviše sorda 100 burada, 100 de diğer bölgede. Mi Bosna i Hercegovini šaljem koljemo 200 kurbana, 100 kurbana se kolje danas ovdje u Širokom brijegu, a drugi ostatak ovih drugih 100 kurbana se kolje u Prijedu, u drugoj kolonici. I planirano je, da bude podijeljeno u 10.000 porodica širom Bosne i Hercegovine. Ben bu vesileyle hem Bosna Hersek'in hem Türkiye'deki bağışçılarımızın hem Türk halkının bayramı mübarek olsun diyorum. Ve bağışçılarımıza da tabii ki bu vesileyle teşekkür ediyorum. Želim ovom prilikom da iskoristim, da svim našim donatorima koji su uplatili novac za kurban zapali ovdje da im čestitam kurban bajram, i da im zahvalim na ovom jednom velikom gestu. Teşekkür ederim. Kerem Kılık Bey'im, sizlere selamları var, saygıları var. Gospodin Kerem Kılık je me zamolio da vas poselam, da prenosim njegove selame i njegove pozdrave. Türkiye Kızılay Damo, genel başkanımızdır. Gospodin Kerem je, znači, generalni direktor Crvenog polumjeseca, tako da želimo u priliku iskoristiti da prenesem njegove selame i njegove pozdrave. Bugün burada sizlerle olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Jako mi je drago što se danas nalazim sa vama ovdje, jako sam sretna. Türkiye'de yapılan kurban bağışlarını burada kesip buradaki vatandaşlarla paylaşmak üzere buraya geldik. Mi smo danas, kao što je moja kolekcija malo prije rekla, danas smo ovdje došli sa ciljem kako bi podijelili kurbane koje su donirali ruskim državljani svoje braći širom Bosne i Hercegovine. Bütün Müslüman aleminin
buranın Saraybosna halkının vatandaşlarını, Kurban Bayramı'nı bu vesileyle kutlamış mağara. I ja na ovaj način također želim čestitati Kurban Bayram svim muslimanima širom Bosne i Hercegovine, svim muslimanima širom svijeta. Evo, a imamo točnu informaciju, prva dama Turske su bila ovakva kulminacija. Bili se predati više ljepši bar sa Ebne Erdoğan na Kurban Istrener arasında. Evet, tabii ki Emine Erdoğan'da bağışını alıp burada kesmiş bulunuyoruz. Burası için hayırlı olsun. Daha uste tačne informacije, znači danas smo zapravo kurbani u ime gospođe prve dame Turske Emine Erdoğan. Aynı zamanda 1400 vatandaşımızın yapmış olduğu bağışı bugün yerine getirmiş olduk. Naravno, osim gospođe prve dame Turske, još bitno je spomenuti da se danas kurban koji je ime 1400 ljudi koji su bili osoba koji su bili na ovoj stasi. Hajde sos. Biz de sizlerin yanınızdayız her zaman. Da bude hayırlı i sretno i jako je bitno reći da smo mi kao Turska uvijek uz vas od Bosne. Teşekkürler, ben de çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hvala. Danas smo ovdje prije svega da učinimo dobrodošli su našim partnerima iz Crne Gore i Turske s kojima smo prije desetak dana potpisali sporazum o saradnji u raznim projektima između dva nacionalna društva. Svakako da ovaj projekt ima jednu socijalnu dimenziju i tešku dimenziju da kurbansko meso će zadovoljiti potrebe desetak hiljada porodica u Bosni i Hercegovini. To je najveća vrijednost svakako iz tog socijalnog aspekta. Pored toga, da bih zahvalio Kongresu Turske što će donirati još dodatno meso za kuhinje Crvenog križa u Bosni i Hercegovini i za dio javne kuhinje, kuhinje 11 kuhinja u Bosni i Hercegovini će dobiti također meso od kurbana koje će biti služeno svim korisnicima kuhinja u Bosni i Hercegovini, kažem za kuhinje Crvenog križa i za javne kuhinje koje nisu kartakle. U tom kontekstu svakako zahvalnost našim partnerima i puno želju da se ove aktivnosti slično nastavljaju. Čak za direktor.